Tjedna incidencija novooboljelih od koronavirusa u županiji Posavskoj prije 14 dana iznosila je 218 slučajeva na 100.000 stanovnika, dok je u ovom tjednu situacija nešto povoljnija. Na svu sreću, ta se epidemiološka situacija nije pogoršala u smislu da smo imali drastično povećanje broja novih slučajeva, a što se zaista i očekivalo, s obzirom na to da je u tom periodu veliki broj ljudi iz dijaspore došao ovdje i najvjerojatnije donio nam te novi soj virusa. Tako da je, evo, bilježimo jedan blagi pad broja novooboljeli i blagi pad incidencije novih slučajeva, tako da na jučerašnji dan imamo incidenciju od 129 slučajeva na 100.000 stanovnika i to se može reći da je to, da je to nesigurna epidemiološka situacija, znači jedna kategorija niže i označena je kao 3A kroz 5. U sklopu projekta Dani otvorenih vrata za cijepljenje protiv COVID-19, čija je druga faza krenula 2. rujna i trajaće do isteka zaliha cijepiva, građani županije Posavske imaju priliku cijepiti se bez najave u svojim matičnim domovima zdravlja. Unaprijedili smo te Dane otvorenih vrata u smislu što smo sada građanima dali mogućnost da osim cijepiva AstraZeneca, koji zaista ima veliku količinu na stanju, i dali smo mogućnost da izaberu i neko drugo cijepivo kao što je Sinopharm ili cijepivo proizvođača BioNTech Pfizer. Ono što hoću reći je da količine cijepiva koje imamo BioNTech Pfizer su vrlo ograničena, a količine cijepiva Kastra za neke imamo su mnogo, mnogo veće. I ja bih apelirao na građane Županije Posavske i sad kad smo mi u ovom četvrtom valu i kad ne budu toliko probirljivi u smislu kad ne bude na stanju cijepiva BioNTech Pfizer, a budu dostupno ostala dva cijepiva, da izaberu neko od ta dva cijepiva i da se pravovremeno cijepe. Na COVID odjelu Županijske bolnice Orašje je trenutačno je hospitalizirano 13 osoba, a prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Županije Posavske 91 osoba se nalazi u samoizolaciji.